Između uvoznog i domaćeg sira, vina, mesa ili mesnih prerađevina, veliki dio Hrvata izabraće domaće. Jedan je to od neposrednih rezultata velike nacionalne kampanje Kupujmo Hrvatsko. Sve krenulo iz Hrvatske gospodarske komore prije 16 godina. Na početku i negdje u sredini akcije su to bile i etablirane firme, međutim sada se daje sve više naglasak na nove male proizvođače kojima jednostavno niti ovi reprezentativni gradski prostori po ovako povoljnim uvjetima nisu dostupni ili su teško dostupni. Tako da i na taj način pokušavamo ne samo promovirati kvalitetne, pogotovo izvorne hrvatske proizvode, nego dati jedan vjetar u leđa početnicima, omogućavajući im vrlo, vrlo pomoljnu, praktički besplatnu promociju. Kupujmo Hrvatsko smjestilo se danas u Slavonskom Brodu zajedno s akcijom Vrijedne ruke, koje organizira Ministarstvo poduzetništva i obrta zajedno s Gospodarskom i Obrtničkom komorom. Priča o etabliranju hrvatskog proizvoda krenula je s dva osnovna cilja: homogenizacija strateških gospodarskih interesa zemlje te podizanje nacionalne svijesti o vlastitim vrijednostima. Kvalitetan hrvatski proizvod je nenadomjestiv. On je ne samo zato što je porijeklom hrvatski, što je rađen hrvatskom pameti, nego zato što je jednostavno ukorijenjen u hrvatskog čovjeka, što je jednostavno proizvod i ove zemlje i rada ovih ruku i time je na neki način i pogodan za domaćeg kupca. Ovogodišnja akcija ponovno okupila brojne proizvođače iz doslovno čitave Hrvatske. Njih više od 100 svoje proizvode i usluge predstavilo na korzu, od kulina, etnomotiva, na odjeći, obući, nakitu, domaćeg pamuka, ekoloških proizvoda, vina, ljekovitog bilja. Sve je to na jednom mjestu i po sajamskim cijenama ponuđeno Brođanima. Među proizvođačima mnoštvo onih koji se bave ekološkom proizvodnjom. Svježi cvijet se suši, upotrebljava za punjenje vrećica mirisnih, a dio lavande destiliramo. Znači, u kazanima dobiva se eterično ulje i biljni tonik, hidrolat biljni kao nus proizvod destilacije. Predstavljam se sa prirodnim biljnim čajevima proizvedenim od samonuklog bilja, isključivo sa određenog područja u Kutju na nekih 6000 kvadrata i to su naše uobičajene biljke koje tamo rastu: majčina, dušica, gospina trava, bijeli glog, maslača, menta, stolosnik i ostale. Od domaćeg drva obitelj Poljac proizvodi niz uporabnih i ukrasnih proizvoda. Pa od drveta recimo imamo kalup za cijeđenje limuna. To je isto jedna strašna stvar koju recimo koristi se, skinete, samo poperete, znači paprenjaci, to je od tog smo krenuli. Onda smo završili sa kuhačama, sa ručnim ribežima, sa drvenim igračkama. Znači da smo stalno se širimo od čegrtaljki recimo, što se... Tako, neke sitnice, sad imamo neke i privjeske, sretno rastavljeni. Slavonci se ponose i svojom gastronomijom. Proizvode Slavonije predstavio je Novogradišćanin Mario Tvorek. Mnogi su napustili Slavoniju, ja sam se vratio iz Zareba i branit ću je jako dugo. Branio sam je 91. branit ću i buduće. Ovoga puta sa odličnim suhomesnatim proizvodima. Da, to je naša kulturna tradicija, dakle znanje stečeno generacijama. Naš kulin, pored njega svakako postoje veliki hit čvarak, ali ove godine imamo viška sa šljive, pa ne znam ljudi šta će šljivom. Prekrasan džem. Da Slavonci osim mesa vole i ribu, dokazuje interes za štand s proizvodima iz Rovinja. Budući da Slavonci najviše vole jest sardine i vole naše paštete i namaze. Tako da imamo kompletan program sardina koji proizvodimo, jedan dio namaza i pašteta. Kupujmo Hrvatsko jedna je od najuspješnijih akcija i sajmova koji se provode na nacionalnoj razini. Prema anketama više od 96% građana čulo je za akciju, a 92% ih podupire kupovinu hrvatskih proizvoda. Ako niste bili ove godine, dođite do godine. Akcija Kupujmo Hrvatsko organizirana je upravo zbog vas. Zato ne samo danas, ne samo jedan dan u godini, 365 dana u godini kupujmo Hrvatsko, uživajmo u Hrvatskoj.